Sportske igre umirovljenika Primorsko-goranske županije okupile su u Crikvenici umirovljenike iz 20 udruga. Samo otvaranje igara bilo je upotpunjeno kulturnim programom u kojem su nastupili najmlađi, ali i oni zrelije dobi, te su pokazali pjevačka i plesna umijeća. Uvijek vesele članice folklorne skupine udruge umirovljenika grada Crikvenice Sunce pokazale su dio svog programa. U pozdravnim govorima uz gradonačelnika grada Crikvenice prisutnima se obratila je predsjednica Matice umirovljenika Hrvatske Višnja Fortuna, a simboličan plamen za početak igara upalila je Ivana Baranović. Ima 89 godina i svakodnevno odlazi u šetnje. Uvijek sam bila s njima i na izletima, jako puno smo bili po izletima, bilo nam jako lipo. Jako lipo, družili smo se, koji sad ja se isto s njima družim, samo više ne mogu radi očiju. Volim pješačit jako puno, puno pješačin. Imala sam pasa, sad ga nemam, pa pješačin sama. I što bi rekli, ko je neki, uvijek kažu o receptima za dugi život, ali više nas zanima ovaj sretan život. I to je istina, reću vam, ja sam operisala nogu, jako dva puta, bilo je gadno, ali puno pješačenja, puno mi je pomoglo i noga mi je, a vidite da sam na njoj, inače je bilo jako kritično. A da ne bi bilo kod sudionika krize, pobrinuli su se članovi Gradskog društva Crvenog križa Crikvenice. Na trgu Stjepana Radića organizirana je akcija mjerenja tlaka i šećera u krvi. Naše društvo sudjeluje već dugi niz godina sa udrugama umirovljenika na području grada Crikvenice. Tako da inače kroz godinu organiziramo brojne zdravstvene akcije. Sada smo na zamolbu Udruga umirovljenika Sunce Crikvenica se priključili ovoj akciji, a njome ujedno obilježavamo i Svjetski dan zdravlja. Tako da je akcija namijenjena i umirovljenicima koji su došli na ovaj susret, kao i našim građanima. Odaziv vidimo da je dobar. Odaziv je odličan, ovo su naše akcije uvijek dobro posjećene. Bude u prosjeku oko 100 građana, danas će biti više budući da su tu umirovljenici iz cijele županije. Je li se evo pokazalo nešto u dosadašnjim pregledima i kritično, gdje možete upozoriti ili poslati na dodatne pretrage? Pa nije toliko kritično, naši umirovljenici dosta paze na svoje zdravlje, evo to se vidi i sudjelovanje na ovim susretima, ali tu imamo i stručne volontere, medicinske sestre i liječnicu koje ih onda upute ako je nešto za dalju obradu. Imate sreće s vremenom, ali to ste vi naručili, tako? Pa hvala Bogu, mi smo rekli zadnji put da ćemo pod na mašu i mi smo stiliči operativno. I dragi Bog nam se osličili, ali smo hvala Bogu dopijali po pasobun, pojačanje. Tako da je zagarantirano. Dakle, danas u Crikvenici županijske igre, sportske igre umirovljenika. Evo danas, vidite, po 13. puta su te igre, smo mi domaćini, nam je to drago. Jedno zadovoljstvo nam to čini, pa vidite kako to svi pjevaju. Plešu, to je to bogatstvo naše. U ovim hletek nam treba jedino na toj i preostalo se malo veselimo. A otkuda su sad došli umirovljenici i koliko ih ima? Ima ih preko 800, došli su iz svih, pa skoro svih udruga iz naše Primorsko-goranske županije i drago mi baš to da su čak došli i oni će biti iz Gerova gore ili Praputnjaka. Inače, rijetko ih vidimo ili čujemo, a ovako se svi skupa vidimo, zmešamo se i neki niko ne pita skud je čaje, jednostavno veliko druženje. Koje sportske igre ovoga puta imate? Ovo su 13. po redu, imamo discipline, imamo pikado, visjak uglana, koluti, nordijsko hodanje,
Brišlo Trešeta, Bela, Šah i još jedno zaboravljaju Čavar. Koliko evo planirate da bi igre mogle trajati? A trajati jedno dve i pol ure. Jer ipak, čujte, svi bi htjeli pobijediti, a prvi je samo morali dan. Ali u tome je žar toga takmičenja. Koliko je evo izazov organizirati ovakve igre? To je veliki izazov. Ja imam zaista iskustva, ali vam moram reći da se čovjek i umori. Teško je to sve organizirati. A ja imam sreću moju da imam dobru ekipu koji zaista, evo mi smo se, htjeti vjerovati, svi su se digli na tri ure. Na tri ure su došli delati u stvari. Dakle, kad su se digli? Malo ranije. To treba ipak. A ja sam, nas je bilo 26 jutros na turu. Mi ki smo došli još čera. Tako smo od čera još tu, ali eto, zadovoljstvo je to. Dolazimo z Jelenja, Donje Jelenje, jako na lipo druženje. Evo sad remo, išto smo sad na redu, gremo igrat i držite na fige. Eto, imamo druženja sa Kotuliko i zadovoljne smo mi penzionerke. I jako lipo naje. Jako naje lipo. A ćemo malo zatancati. Ajde, Bog. Ajde, ti si na tri, ja sam na četiri. Ide, remo, aš na še. Goranka. Radojka. Svake godine se takmičimo, jedan put u Kostreni, evo sad je u Crkvenici. Lijepo nam je, družimo se i volimo to. Mi smo na pikadu. Hoćete li još nešto probati? Probala sam nabacivanje na kolute. Ma tu smo, isto sam nešto pogodila. Pogodila sam nešto, ali nije to to. Puhalo je, ali dobro je, družimo se. Ipak vrijeme je poslužilo, ipak ne pada kiša. Krasno je vrijeme, mi smo se sve ubundale, ali dobro, sad smo se skinule i sve je u redu. Eto to. Koliko vas ima? Ima nas 15. 15 nas je. Dobro, dosta. Šta možemo? Da je više, bilo bi bolje, ali nema. Eto. Koje su vam evo, možda najdraže igre ovdje gdje postižete dobre rezultate? Pikado, Viseća kuglana, to dečki vole. Kartanje, dali, eto to. To vole ženske i muški. Redovito svake godine, od kad sam u mirovini, ovo je prekrasno vani, bacamo koš, loptu u koš, kolutove i tako. Lijepo je. Koliko imate prilike evo, i vježbati prije samih natjecanja? Ovdje dva puta bacati, inače bočamo, bočenje ove godine nema, tako da smo i zadovoljni s ovime. Inače, vaša udruga, evo, s čime se sve bave, odnosno jeste li zadovoljni sa organizacijom i djelovanjem? Najbolja udruga u županiji, udruga Kastav. Kako se provodite? Jako lijepo, ugodno i kao i godinama do sada. U čemu ćete se natjecati? Kuglana i košarka, bacanje. Što inače kao umirovljenici činite na vašem području? Pa evo, vodim ovu sportsku ekipu. Ima gospođa Janja, je glavna, a ja joj asistiram. I slušaju li vas? Nema problema. Jako dobro, sve u redu. Slušamo jedne druge. I kada se slušate, što čujete? Neću govoriti ništa drugo, kada ću ono, što, jako je dobro. Znači, nećemo doznati ništa? Nećemo, da. A šta ćemo, da vrijedi, da kukamo, ne vrijedi ništa pomoć. Prema tome, tako i prihvatimo to. Dobar dan, iz udruge umirovljenika Matice Novog Vinodolskog. I došli smo na druženje kao inače što idemo po našim mjestima Primorja. Još uvijek smo dosta aktivni kao penzioneri i da se izdržat. Jel, jako su tu godine čine svoje. Eto, toliko. I svi mi želim preko ovoga poručiti. Ježbajte, tecite, družite se, igrajte se, bilo kako, samo da ste vani. Koliko je bitno evo, i pobijediti? Pa i nije bitno, bitno je i sudjelovati. Mislim, tako svi kažemo, ali svi volimo dobiti neku medaljicu. Ipak, jer smo sad, recimo, u nekim poznim godinama, ja, normalno da imam jedno doma 4 komada unazad ovih par godina i onda to ti veselite kod dijete, tako rekući. Eto, to je to. Ovo je prilika, dakle, kad su županijske igre, dakle, vidjeti stvarno kolege koje ne vidite, evo, malo češće. Pa tu se srećemo, družimo se, pijuckamo kavice, ovo ono, eto, uglavnom druženje, idemo od ovog takmičara do takmičara i tako, lijepo, sve u svemu lijepo.
I dok su jedni bili na trgu, drugi su bili u prostoru osnovne škole gdje su se odvijala natjecanja u kartaškim igrama i šahu. Ja volim ići malo okolo dok mogu još i to. A čija je sad ova situacija tu da ste za stolom selo Vranke? Ja ne znam, igrali smo s drugim, ali tako je nam ispalo da smo postali skupa. Ja. Kako se to? Dobro, bogova, ki pobjedi. Sad ćemo se prehtati. Sad ćemo se svađati. Znači da smo bolje. Malo smo bolje mi dve. Kada ste bolje? Dobranci su vam svi malo onako beskrijanci i dosta varaju. Ali izdržat ćemo. Posebno si negdje ima zlatnu medalju. Ona. Ja, ona ima dve, a ja imam dve. Na talijanskoj manjini. Južani grad Opatije. Ali to je više da pasa tempo i da nam bude lepo. Samo da nismo doma. I mufte ćemo obedva. Mi smo udruga Prputnjarci i igramo protiv vaših matuljci. Evo, to je to. Kako gre? Početak je, tako da ne znamo. Prvu smo dobili, a sad kako bude karta bila od sreće, bimo rekli. Kako vam se dopadaju ovakve načini druženja, susreti? Je, lijepo nam se dopada i tako. I bili smo i prije i nadamo se da ćemo biti još u budućnosti, tako. U čemu ćete se osim u kartama? Pa mi više manje igramo balote, konkretno ja, ali pošto dva Crikvenice nije ta mogućnost, onda smo ja i kolega nastupili na kartanju. Briškula i trišeta. Prišli smo samo malo igrat, ali iznenadilo nas je vreme, pa smo se malo smrznuli. Evo, igra gre, do sad je šla dobra, sad ćemo vidjeti kako ćemo šnjimi. Dobili su oni, a dobili smo mi. I ki sad dobije Renaporom. I tako. I ovo je druženje dobro, samo malo je bilo vetra, malo je to. Ali inače odlično. U školi vam ne smeta vrijeme? Ma vreme ne, aš mi smo sad tu u školi igramo, pa ni. I sad ćemo potle pojeti na obed i malo muziki će biti, ki će tancati po malo doma. Dolazim iz Malog Lošinja svake godine na ovakve susrete sa svojom ekipom sportskih penzića. I to je to. I kako vam je ovako kad malo se imate prilike družiti svi zajedno? Lipo. Pa već od 2000. pa naprijed svake godine, bez obzira, drugi put u Crkvenici, sa okolna mjesta Šavle, Bakar, Kostrena, Kraljevica, pa na Krku, u Mali Kartec, jer ja mislim do sad je ono 6 ili 7 puta. A inače, malo Lošinje, o čime se bavite vaši udruzi, kako se organizirate i ova vaša druženja? Super. Nas ima blizu 1000, oko 980, tako nešto, članova. Družimo se 2 puta tjedno, imamo otvoren ured, 2 puta tjedno, i sve ostale aktivnosti, izleti, masaže, onda terme, 1 put godišnje, obično u 10. mjesecu, i ovakvi susreti, boćanje, briškula, trešeta i ostalo. Šahiste nismo uznemiravali, ipak je potrebno koncentrirati se na iduće poteze, razvijati strategiju napada. Umirovljenike podržala i saborska zastupnica i predsjednica Saborskog odbora za zdravstvo i socijalnu politiku Ines Strenja, koja je naglasila da se o umirovljenicima malo priča, osim kad treba uzeti glasove. Sportski način života prevenira komplikacije raznih vrsta i zato treba podržati ovakvo druženje umirovljenika. Posebno je zadovoljstvo bilo danas se odazvati ovim našim umirovljenicima, koji evo redovito imaju i svoje igre, i onda se zapravo vidi koliko jedna zdrava starost, jedno kvalitetno starenje je dobro za sve njih, i ovo druženje koje danas vidimo i koje ih je okupilo na ovako jednom ipak malo na kraju i sunčanom danu u Crikvenici. Kvalitetna zdravost i zdrava starost je nešto na čemu zbilja svi trebamo težiti. Umirovljenici imaju pravo nakon svog cijelog radnog vijeka da dobiju i potporu društva u organizaciji ovakvih stvari, ali i u kontinuiranom praćenju, znači, svog nekog zdravstvenog stanja, a kvalitetno provođenje svojih umirovljeničkih dana uz potporu i na neki način praćenje svih stanja koje zapravo mogu učiniti da starenje bude bolesno starenje, to je ono najviše što mi možemo učiniti. A to je u svakom slučaju i ovako igranje karata, briškula i sve ove igre koje smo danas vidjeli na Crikveničkoj obali, to je super. Evo, koliko u biti vlada i razmišlja o ovoj trećoj životnoj dobi, dakle populacije koja ima sve više i više, da im bude i lakše, ali i zdravije, dakle starenje?
Pa ono što zapravo čega smo svjesni, to je da još uvijek zaostajemo za Europskom unijom i to su neke stvari na kojima treba raditi. Dakle, još uvijek je životni vijek ljudi u Hrvatskoj kraći za 3 godine od onih koji su u Europskoj uniji. I to govori zapravo kakav je kvalitetan život bio do tada, odnosno prvenstveno treba razmišljati o tome da li smo prevenirali sve ono što čini starenje bolesnim. Jer mi možemo imati i kvalitetnu starost nakon što čovjek završi svoj neki radni vijek, može isto tako donekle zdravo proživjeti one ostale godine koje više ne mora biti radno aktivan na svom radnom mjestu, ali može sa nekim druženjem, odnosno učešćem u svim aktivnostima obitelji, u udrugama gdje može dati svoj doprinos. Naravno da treba i treba prvenstveno razmišljati i svemu onim što možemo učiniti kako bismo prevenirali kronične nezarazne bolesti, znači i sve ono što u biti dovodi do 23.000 smrti godišnje koje su danas zbog kardiovaskularnih, znači bolesti cirkulacijskog sustava i malignih bolesti. Znači sve ovo druženje isto tako na neki način omogućava i pravodobno prepoznavanje tih nekih bolesti koje mogu dovesti i do lošeg ishoda. Zbog toga treba poticati prvenstveno strane države, ali i na neki način i od Europske unije imati kroz Europski socijalni fond određena sredstva koja će omogućiti da se ovakve stvari kontinuirano i održavaju, jer oni trebaju našu potporu. Svoj obol i svoj radni vijek cijeli su dali društvo, a sad smo i mi dužni da im učinimo to starenje zdravim. Upitali smo o Strenju i kako gleda na pomicanje dobne granice za odlazak u mirovinu. Povećanje, znači dobne granice odlaska u mirovinu je moguće kad budemo imali jednako dug život, odnosno prosjek godina koje doživimo kao i Europska unija. Dakle, ne možemo neprekidno u nečemu se uspoređivati sa Europskom unijom, a kad to isto treba prenijeti i na našu zemlju, onda nemamo takve. Znači, mi još uvijek nemamo jednako dostupne i sve lijekove, posebno skupe lijekove, nemamo dostupne sve vrste liječenja koje imaju i oni u Europi, ali ćemo sad se s njima uspoređivati što se tiče radnog vijeka. Naravno, jednom liječniku vrlo često, pogotovo sad što ih nema, ćete i oni sami će zatražiti da se produži rad i neće biti toliki problem odraditi, ali nekom radniku apsolutno da. Tako da ukoliko kad se želimo uspoređivati sa Europom, nemojmo samo u onom na neki način negativnom, nego i u onom što je zapravo potrebno kako bismo poboljšali zdravstveni standard i ujednačili naš standard zajedno sa onima koji imaju u Europskoj uniji. A mi smo se sad počeli s njima uspoređivati sa ovom dobnom granicom. Dobnu granicu treba učiniti na taj način, znači fleksibilno, da ukoliko netko želi nastaviti, može nastaviti, ali ukoliko se radi o nekom koji cijeli život radio teški radni posao, na teškom radnom mjestu, onda to treba omogućiti sa 60 i manje godina. Jer mi stalno govorimo, ako je počeo sa 18 godina raditi, onda će on doseći svoj 40 godina. A što ukoliko je prvih 10-15 godina radio na određeno, radio na crno, radio sve to, znači on neće to moći doseći i onda ćete imati tete u vrtićima i blagajnice i ljude koji rade teške poslove sa 67 godina. Apsolutno neprihvatljivo. I za kraj riječ predsjednice Udruge umirovljenika Hrvatske. Njezinim dolaskom na čelo Matice mnogi su zadovoljni jer vide mogućnost za aktivni rad od dosadašnjeg. Moram priznati da su umirovljenici jako hvale, da su izuzetno zadovoljni s vašim dolaskom na funkciju predsjednice Matice umirovljenika Hrvatske. Kako se vi osjećate na toj funkciji i evo što se do sada i napravilo i što se misli napraviti? Pa meni je drago čuti da mene umirovljenici hvale, ali ja bih bila još sretnija kada bismo mi, ono što smo si zacrtali, mislim mi, govorim moj tim i ja, u ovih 4 godine to je ostvarili. A to je ono da zaista umirovljenici osjete ovi na razini gradova, općina i niže, da oni imaju svoju Maticu umirovljenika Hrvatske koja ih želi osnažiti, koja im želi kroz europske fondove osigurati, kroz sredstva povlačenja iz europskih fondova, osigurati kvalitetniji život u njihovim mjestima. Mislim konkretno ovdje na razvoj van institucionalnih oblika skrbi kao što to ima grad Zagreb. Zapravo da jedan dio Zagreba pretoči upravo u skrb za umirovljenike na razini cijele naše Hrvatske, kako bi oni zaista od ustanova socijalne skrbi, od svega onoga, i najvažnija stvar je zapravo da iziđemo iz zone siromaštva, a u liniji siromaštva najviše su zapravo umirovljenici, od njih su najviše žene, najviše u toj liniji siromaštva. To je ono zašto sam se i prihvatila te jedne važne, časne i odgovorne dužnosti i jednostavno krenuli smo ovo što sam rekla. Isto tako rekla sam i ovdje da smo uspjeli izboriti se za to da naši i samo umirovljenici
umirovljenici nemaju posebne liječničke preglede kad navrže 67 godina u izmjenama zakona o sigurnosti prometa na cestama. Isto tako, kroz nacionalno vijeće nastavljamo, prioritete smo si postavili. Ovo što se tiče mirovina, da su male prosječne mirovine, sve je to točno. Čim se ekonomski uvjeti poprave, da ova usklađivanje mirovina će se povećati ne sa 70-30 nego 80-20, što će više značiti kod usklađivanja. Dakle, zacrtali smo si zaista puno toga. Ja vjerujem da ćemo u 4 godine to uspjeti većinu toga i ostvariti. I još bih samo rekla za nešto što je u prvoj godini mog mandata sam planirala i ostvareno bude. Dakle, zadnjih 10 godina, možda i više, umirovljenici imaju sportske igre kao što smo danas na razini županija. To je nešto lijepo, to je nešto prelijepo. Oni tu, uz to što sport im znači puno, odnosno vježbe i tijelo vježbe, uz to oni imaju tu i druženje, pjesmu, ples, put i sve skupa, što je njima jako važno. Ali na razini Hrvatske zadnjih 10-11 godina toga nije bilo. Naravno da nije bilo sredstava. Ove godine Matica umirovljenika Hrvatske u gradu Zagrebu na jezeru Bundek 21.5. organizira sportske igre, ponovno ih stavlja za naše umirovljenike. Dakle, pozvani su svi preko županijskih organizacija, sada dogovaramo sportaše naše koji će doći, doći će i gosti, pratitelji, i to će biti u Zagrebu jedno lijepo, veliko druženje i veliki sportski događaj. I nadam se da ćemo na neki način vratiti vjeru našim umirovljenicima da će imati svi pobjednici sa županijskih, doći će u Zagreb na razini Hrvatske, i onda ćemo tamo imati pobjednike i na razini Hrvatske. Koliko ste zadovoljni sa organiziranjem umirovljenika kroz udruge i matice? Vidimo velike razlike između lokalnih zajednica koje su u mogućnosti ili nemogućnosti financirati rad pojedinih udruga. Velike su oscilacije u sredstvima koje imaju. Evo, upravo to je ono što sam rekla, da ne znam da li sam rekla, tu nisam zadovoljna. Ne da nisam zadovoljna, to nije dobro, jer naše udruge neke zaista, prošla sam sa skoro sve županije, gdje su županije, naravno, da tako kažem, bogatije i više raspoložu sa sredstvima, i gdje vodstvo te županije na čelu sa gradonačelnikom, načelnikom imaju empatiju prema osobama starije životne dobi, to vam se odmah osjeti i vidi. Tu umirovljenici imaju jedan relativno dobar standard. Ali mi imamo županija gdje zaista nije tako, i upravo sa ovim jednim prvim projektom koji smo prijavili, to je 3.700.000 kuna osnaživanje matice, to je tematske mreže aktivno starenje. Kroz njih prvo ćemo osigurati sredstva za informatizaciju sustava, za kupnju kompletno opreme, odnosno kompjutera i sve što je potrebno, i na svakoj županiji zaposlit ćemo, naravno kroz projekt, dvoje, ovisno o veličini i o broju članova, osobe i više, koje će te 3 godine i 7 mjeseci biti s njima tamo, i koji će ih educirati i koji će im pomagati i naučiti ih kako sami nakon te 3 godine će sami znati i moći povlačiti sredstva i sve to osamostaliti i osnažiti. Isto tako ćemo kroz tematske mreže, okrugle stolove, želja nam je stvarno da nisu naši umirovljenici kao što su sada samo važni kad su izbori. Oni su najvažniji kad, evo, sad kad dolaze izbori, puna usta umirovljenika. I svašta obećavaju. Točno, i svašta obećavaju, a kad se zavjesa zatvori, kako ja kažem, onda iza toga ostaje kako gdje, opet. Ovisi o empatiji inače svake osobe koja je na čelu te županije, grada i tako dalje. Upravo ovim osnaživanjem i kroz ovaj projekt, kroz puno okruglih stolova, puno tematskih mreža, čak ćemo imati 3 znanstvena rada jer nam je Fakultet ekonomskih znanosti partner, gdje ćemo upravo te stvari kroz znanstveni dio, ne samo te, nego puno toga, kako bi imali podloge za naše nove mjere i akcije koje ćemo dalje provoditi. Cilj nam je zapravo da naši umirovljenici budu znali koga izabrati, a ne da budu samo, da tako kažem, ono što se neka mašinerija. Isto tako da na razini županija da se pozovu udruge, političke stranke, nek one dođu k nama se predstaviti. Mi nikada nećemo, mi smo udruga i mi smo NGO, i mi nikada nećemo se baviti politikom, niti nijednom političkom strankom posebno. Ali da dođu sve one koje su zainteresirane za umirovljenike, da pred nama to kažu, da ako treba nešto, ja sad ne znam se smije potpisati, ali umirovljenici pamte,
umnici pamte i da iza toga to stvare. Ta koja će prva to napraviti, vjerujte da će ta dugo ostati i opstati. To nam je cilj, a ne da budemo samo nečije sredstvo, kako kome kada treba. To je nepoštivanje i to je isto tako jedna velika diskriminacija prema umnicima. Mi želimo da se njih poštuje i da ono što su oni učinili i radili cijeli svoj radni vijek za taj svoj rad i za ono što su napravili od mirovina, da ne ponavljam, predugo bi nam trebalo, da barem imaju to jedno poštovanje i da barem ono što se reče, a pogotovo kad dogovorimo, da se to ostvari. Počeli smo s domaćinima, pa evo još jedan dio njihovog nastupa u kojem su imali prilike uživati sudionici 13. susreta umirovljenika Primorsko-goranske županije u Crikvenici. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav!